Unatoč koroni u Osječko-baranjskoj županiji brojke su sve bolje. Tako imamo povećanje broja poduzetnika za 1,41%, a prihod koji su ostvarili poduzetnici sa sjedištem u našoj županiji prvi puta su 2018. godine prešli 28 milijardi kuna, koliko je bila prihodovna granica prije gospodarske krize 2008. godine, te su iznosili 28,567 milijardi kuna. Pozitivan konsolidirani financijski rezultat u 2020. godini ostvaren je u iznosu od 1,283 milijarde kuna, što je za 755 milijuna kuna više nego godinu ranije. Gospodarstvo Osječko-baranjske županije je orijentirano izvozu i u 2020. godini obilježi 2,1% bolji rezultat u odnosu na 2019. godinu. Sam doprinos i dodatni doprinos ovakvim rezultatima svakako pridaje i porast zaposlenosti, odnosno smanjenje nezaposlenosti, porast broja obrta, porast prosječne mjesečne plaće u Osječko-baranjskoj županiji. Iz Osječko-baranjske županije itekako su zadovoljni, ali i ponosni na ovakve rezultate naših poduzetnika. Rezultati su to i mjera Vlade Republike Hrvatske, ali isto tako i mjera Osječko-baranjske županije. Nadamo se i evo, sigurni smo ukoliko ne bude većih problema sa pandemijom, da će rezultati biti bolji. Inače, Osječko-baranjska županija tekom protekle 4 godine višestruko je povećala izdvajanja za potpore gospodarstvu, te je osigurala niz mjera koje su jedinstvene u Hrvatskoj, među kojima i beskamatne poduzetničke kredite. Osim u stvaranju stimulativnog okruženja i pozitivne poslovne klime, županija i kroz izgradnju gospodarske infrastrukture, prvenstveno regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće, te gospodarskog centra daje snažan poticaj gospodarstvu, pomažući na taj način napore poduzetnika za postizanjem konkurentnosti na domaćim stranim tržištima, osiguranjem kontinuiranog rasta i razvoja, povećanjem kvalitete proizvoda i usluga, te novim zapošljavanjem.